Valla. Tražimo u Londonaj. Eno ga Londonaj. Tamo, to je cilj. Ovo je grad za zabavu, znači ovdje treba doći s dosta para i nije ih problem potrošiti i stvarno se igraju šta, stvarno. Da. Fino, ne zna loše uopće. Koliko je sati si rekao podne? Eto. Danas je nedjelja i ovo je Temza, naravno Temza. I mi smo ispod mosta. Stigli smo do kotača. Sad će biti interesantno vidjeti kolika gužva, koliko se čeka za ukrcaj i za uopće kupit karte. Što ovdje sve čekanje redova svugdje gdje god čovjek ide je red. Dakle, ovo je gužba samo za ukrcaj. Idi na nekada da napravim šakula, Zizija. A mi sad imamo sljedeću zgradu tamo preko vidjeti kolika je gužba za uopće kupit karte. Vjerovatno ništa manje je ovdje. Uglavnom gužba. Čekamo u redu.